Den Haag smjestio se na obali Sjevernog mora. Iako je ovaj pitoreskni gradić u svijetu poznat po svojoj arhitekturi kao i središtu umjetnosti, domaća ga javnost uglavnom veže uz Međunarodni kazneni sud za ratne zločine i sjedište poznatog zatvora. A večeras vas vodimo upravo iza zidina zatvora u Schengenu. Naime, pokušat ćemo vam dočarati kako izgleda jedan običan dan haškog pritvorenika. Ovo je pritvorska jedinica, dakle, sistem je mnogo slobodniji nego u nekom od zatvora. Buđenje je oko 7 sati ujutru, tada se otvaraju čelije i oni su slobodni sve do 7-8 sati navečer kada se vrata čelije ponovo zatvaraju. Osumnjičenici za ratne zločine s područja bivše Jugoslavije vrijeme u pritvoru različito provode. U zajedničkim prostorijama gdje imaju recimo TV kanale sa područja bivše Jugoslavije, čitanje štampe sa područja bivše Jugoslavije, provođenje u zajedničkim da tako kažem razonodama. Osim toga imaju mogućnost da provode vrijeme u sportskim rekreacijama, što na vanjskom poligonu, što u unutrašnjoj sali za vježbe. Pritvorenici nisu zakinuti ni za mogućnost dodatnog educiranja. Imaju sadržaje likovnog obrazovanja, mogu učiti strane jezike, engleski i francuski su uglavnom popularni. Pravila ovog pritvora značajno se razlikuju od uobičajenih zatvorskih režima. Mogu primati posjete ne samo od obitelji, nego i od prijatelja, predstavnika svoje države, ambasade, kao i od odvjetnika. Posjete se mogu odvijati svaki dan u toku satova koji časova kada su vrata čelije otvorene. Također imaju mogućnost da dobivaju posjete od predstavnika svoje religijske grupe. S obzirom na to da u pritvoru imaju previše slobodnog vremena, mnogi su preispitujući se otkrili da posjeduju talente za koje do lišavanja slobode nisu znali. Mislim da ste i sami mogli primijetiti da su neki nakon što su izašli iz pritvorske jedinice te slike i izložili. Recimo, to je bio slučaj u Skopju, u Makedoniji. Svaki pritvorenik ima čeliju koju ne dijeli ni s kim. Ta čelija u sebi sadrži i krevet, ormarić, stolić, kao i lavabo, dakle tekuću vodu i slično. Oni mogu tražiti da imaju TV u svojoj sobi. Također u čelijama imaju i toalet, ali su tuševi zajednički. A na kuhinji pritvora u Schengenu pozavidjeli bi mnogi ugostiteljski objekti. Imaju 3-4 vrste jela različitih, što vegetarijanski, što mesnih obroka itd. U pritvorskoj jedinici imaju mogućnost da naruče namirnice kako bi skuhali tu hranu, dakle namirnice koje dolaze sa područja bivše Jugoslavije, kao što imaju i mogućnost da naruče specijalne obroke ukoliko se radi o specijalnim prigodama, rođendanima, slavama, praznicima itd. Na slavljima u pritvoru zajedno feštaju donedavno zaračene strane. Naime, pritvorenici s područja bivše Jugoslavije međusobno se odlično druže. Sigurno je to da se druže i da im to vrlo odgovara. Nismo imali incidente gdje su se ljudi posvađali na osnovi svoje religijske ili nacionalne pripadnosti. Unutar zatvorske jedinice postoji takozvane intimne sobe, u koje pritvorenici odlaze kad ih posjete supruge i djevojke. Doznajemo kako je upravo u ovim sobama začeto nekoliko djece. Bilo je nekoliko slučajeva, ali očito ne mogu da govorim o imenima. Ovime i završavamo šetnju po jednom od najpoznatijih pritvora na svijetu.